Svjetski trend pogodio je i Zadar. Naravno, riječ je o spotedomaniji. Spoted je koncept pronalaženja osoba koje vam se sviđaju, a nemate pojma tko su zapravo. Ukoliko ste vidjeli nekoga kome se svidio, a ne znate mu ili joj ime, dovoljno je tu osobu opisati u nekoliko rečenica u jednoj od spotted Facebook stranica. Traži se cura smeđe duže kose, undercut sa lijeve strane. Viđena je u kafe baru Lotus prije 20 dana oko 11 ujutro u društvu dvije frendice. Svaka informacija je dobrodošla. Po uzoru na studente iz SAD-a, Zadrani s njemačkom adresom, Jure Šaponja prvi je u Hrvatskoj napravio stranicu ovog tipa. Spotted sveučilište u Zadru. Reci mi, kako si došao na tu ideju otvoriti ovoga, s obzirom da ti živiš u Njemačkoj? Ja, živim ovdje, studiram u Karlsruhe na KIT sveučilištu i mi imamo spotet već, mislim, mjesec i pol dana. I ovdje kod nas je već preko 5000 lajkova ima ova stranica kod nas, pa sam mislim stano zašto ne napraviti za sveučilištu u Zadru, kako se još kudat ne bilo. Dobro, u kratkom vremenu ta stranica u Zadru je skupila 3000 lajkova. Da, nekoliko puta na dan, bar 5-10 minuta, odnosi da nešto samo objaviti ili copy-paste što napraviti ili trebam. Da li su zainteresirani uspjeli naći nekoga koga su tražili? Da li imaš saznanje o tome? Ja, recesije nisu tako visoke, ali znam bar nekoliko slučajeva da su našli tu osobu. Ja mislim da je to vrsta fenomena, ali ne znam koliko će se to dugo držati. Možda će to isto tako opstati kako je u Facebooku. Može biti da će se odnestati za mjesec, dva dana. Tisuće mladih diljem Lijepe naše svakodnevno na raznoraznim spotted stranicama traži sreću. Iako je usluga prvenstveno namijenjena studentima, u samo dva dana na Facebooku se pojavilo više desetaka stranica ove tematike. Od srednjih škola pa do noćnih klubova, skoro pa svi imaju spotted stranicu. Neki spotted shvaćaju ozbiljno, no nekima je to samo dobra šala. A nemam pa je malo glupo možda mi djeluje. Da. I onda nećeš sudjelovati. Ne, nisam mislila. Najveća glupost. Zašto? A zato što glupo, šta ne, danas ono kako se neko sviđa, odeš pitaš, a ne ovako šuš ovako, bez veze. Pa ljudi se obično to shvatili kao neku zanciju, pa mislim da nema baš puno ozbiljnih postova, tako da. Pa radio bi ja prišao, mislim, nego ovako internete. Zato mi, malo mi se previše čini kao stalkanje. Sa svakim satom lajkova na Facebooku sve više. Kako rastu lajkovi, tako i poruka anonimaca. Odgovor se ne čeka predugo, u roku nekoliko sati osoba je otkrivena. Treba pričekati i vidjeti hoće li ovaj trend opstati pred onim nadolazećim.